bogatstvo u različitosti. Sunaš se na počin palo, za njim zemlja žudi, a bez tebe spasitelju čeznu moje grudi. A bez tebe spasitelju čeznu moje grudi. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. Ispila se hladna rosa, željno ju je cvijeće, a za tobom spasitelju moje misli lete. A za tobom spasitelju moje misli lete. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. Oblaci se pokupili, daj vedrino sini, dođi dragi spasitelju, cijeli svijet sjedini. Dođi dragi spasitelju, cijeli svijet sjedini. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. Silna bura podigla se, svijet se s njome bori, a za tobom spasitelju moja duša gori. A za tobom spasitelju moja duša gori. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Želim vam dobru i ugodnu došlicu, da tako kažem, dobrodošlicu u našu novu emisiju na valovima Radio Marije, koja se zove Kazalište bez maske. Ova emisija Kazalište bez maske je samo, poštovane slušateljice i slušatelji, pod naslov cijelog ciklusa Bogatstvo u različitosti, pod kojim se nalazi ova emisija. Stoga, vi slušate emisiju Bogatstvo u različitosti, Kazalište bez maske, o kojem ćemo govoriti danas, profesorica Nikčević, naravno i ja, o kazalištu. Urednica emisije, doktorica znanosti Sanja Nikčević, vama dobro poznata već
iz nekoliko naših emisija na valovima Radio Marije, sveučilišna profesorica, profesorica koja predaje u Osijeku na Akademiji dramskih umjetnosti. Profesorice Nikčević, dobro nam došli još jednom i nadam se da ćete nam dugo ostati. Hvala vam lijepo. Poštovane slušateljice i slušatelji Radio Marije, voditelj ove prve emisije, uvodne emisije Kazalište bez maske, je vama isto tako dobro poznat. Moje ime je Ljubomir Hlobik. Družit ćemo se svakog prvog četvrtka u mjesecu od 17 do 18 sati. Narednih 12 mjeseci, ako Bog dragi da. Zašto je emisija o kazalištu na valovima Radio Marije uopće, profesorice? Pa zato što me je pozvao Pater Fridl. On je morao prepoznati neku vrijednost kazališta. Tako je, ma da. Zato što kazalište ima veze sa onim što je Radio Marije tako blisko, a to je zapravo duhovnost čovjekova. Uh-huh. Dakle, Radio Marija pokrenuta ne bi li nam upravo o tome, ne bi nam na radio valovima govorila više o tome, ne bi li bila jedan prostor u kojem se može čuti i molitva i o svecima i tako neke teme koje nas zanimaju, a koje možda u nekim drugim medijima, ovim svjetovnim, ne možemo čuti. E pa pokazalo se da zapravo i kazalište ima neku poveznicu sa time, da bi bilo šteta u takav jedan program ne uključiti i kazalište, odnosno umjetnost. Mm-hmm. Sad kažu da stari Latini su govorili nomen est omen, ime je znak, tako naša emisija ima naziv, svoje ime, Kazalište bez maske. Koliko je važno nama da padnu maske na kazalištu, to jest na daskama kazališta, ali isto tako i u našim životima? Da, ovaj naziv je metaforički, jer je kazalište jako vezano uz pojam maske. Naime, masku nosi svako onaj ko stane na scenu, ne bi li odigrao nekog drugog. Jer upravo tako je počelo kazalište u Antici, da je u jednom trenutku u ritualu koji je bio posvećen Bogu Dionizu, jedan zborovođa počeo govoriti kao da je on Dioniz. Uh-huh. To je prestao biti ritual i to je zapravo šokiralo ljude, jer je u nešto što se zove ritual, a što je za antiku bila istina u to vrijeme, dakle bila je vjera njihova u to vrijeme, ušla laž, jer je on glumio nekoga ko on nije. Međutim, to se ljudima jako svidjelo i upravo unutar rituala, tako da je kasnije kazalište bilo dio Dionizijevih velikih igara i službeno je kazalište u Antici prenosilo vjeru tog vremena na scenu. Dakle, govorili su o mitologiji drugim sredstvima. Mi danas često govorimo, a to je mitologija, to su kao priče o bogovima. Ne, to je bila ozbiljna vjera u to vrijeme i kazalište imalo tu ozbiljnu funkciju. Ja stalno volim pričati onaj primjer da su antici imali u zakon zapisano da onaj ko ometa kazališne igre tijekom tih Dionizijevih igara, da taj može biti kažnjen smrću. Kolika je bila važnost. I to znači kolika je bila važnost. Ja nemam zapise, nisam našla zapise da je iko ubijen po tom zakonu, ali ako se to stavilo u zakon, znači da je to htjelo reći, evo, to je jedan važan ljudski čin. Kazalište je tako bilo važno i u srednjem vijeku. Naravno, tad je krenulo kršćanstvo. Mi smo onda u srednjem vijeku pričali našu priču, kršćansku priču, pričali smo priču o Isusu Kristu, o svecima, pričali smo poučne priče sa scene. Kazalište je bilo silno važno. Nas često govorimo, joj, srednji vijek, mračno, nikakvo. Kazalište je bilo takav spektakl u srednjem vijeku, da danas nema tog spektakla, ni Cirque du Soleil, koji je jedan od najpoznatijih kazališnih cirkuskih ansambala koji čuda radi, ni on nije na toj razini kako su bili u srednjem vijeku spektakli. A i tada je bio problem toga glumljenja drugoga. Dakle, cijelo vrijeme kazalište govori jednu svetu stvar, ali ima na sceni nekoga ko nosi masku, ko zapravo laže. E sad, kako uključiti to u priču? Kako to pokazati, zašto mi to volimo? To je jedna strana priče. A druga strana priče je kakve maske u kazalištu nosimo danas i zašto. Mm-hmm. Ovu prvu priču, dakle, kako smo riješili to da sveto na sceni može netko lagati, to smo riješili tako u kazalištu i u Antici i u srednjem vijeku na isti način, a to je da časni ljudi mogu to raditi. Dakle, u Antici su najčasniji i najugledniji ljudi Antike iz Atene pisali drame. Najugledniji, nije mogao pisati bilo ko. Nije bila samo stvar bogatstva, bila je stvar časti.
u srednjem vijeku i oni su i glumili. I samo su slobodni atenski građani mogli glumiti u predstavama. I to dobri, pošteni dečki, što bi mi danas rekli. E, u srednjem vijeku je također bilo Isusa i Mariju. Nije mogu glumiti bilo ko. Da. To je bila čast. I dan danas kad rade ona prikazanja po našim otocima i po i kad rade prikazanja muke Kristove vezano uz Uskrs, također je čast tko će igrati Isusa. I ti znaš da on nije Isus, ali on predstavlja Isusa i on mora biti dostojan toga. Tako smo to riješili. I kad je u srednjem vijeku počelo profesionalno kazalište jako ulaziti u tu priču, dakle kad su počeli glumci dolaziti sa svih strana, da tako kažem, i kad više ta dimenzija časnog nije funkcionirala na sceni u onoj mjeri u kojoj je trebala funkcionirati za tu vrst tekstova, tekstovi su se promijenili i prikazanja više nisu bila, dakle crkva je na neki način zabranila prikazanja, rekla takva ne možemo. Ona njih nije zabranila kao žanr, ona postoje do dana današnjega. Naravno. Ali, naravno, ali je takva u tom obliku kako su se tada igrala, zabranila. E, i sad, dakle sad mi imamo razvoj tog kazališta kroz povijest i do danas smo došli u neku situaciju o kojoj ćemo pričati, da sad ne pričam sve u prvoj emisiji, da ne ispričam, da ostavim nešto i za kasnije. Dakle, danas smo došli u situaciju da na sceni maske koje se nose su zapravo neke trendovske maske, koje nam pokušavaju pokazati zapravo jednu čudnu i krivu i ružnu i vrlo usku određenu sliku svijeta s kojom mi danas teško komuniciramo. Mi danas u publici govorim. Dakle, današnje ta takozvano glavno kazalište, kazalište glavne struje, ono što dobiva najviše novaca, ono što je najviše u medijima, ono o čem svi znaju i moja mama koja ne prati novine, ali zna za te neke ljude, to kazalište je danas navuklo neku čudnu masku na svoje lice i smatra da je provokativno, da je politično, da je hrabro, da je važno, a zapravo govori neke stvari koje nisu takve i zapravo gubi publiku. E sad da ja pitam vas jedno pitanje, profesorice, spomenuli ste da rađanje kazališta se temelji na jednoj laži. Ta laž se manifestira kroz to da ona pokušava nekako prikazati istinu na jedan nama pristupačni način, da je mi opipamo očima, da tako kažem. Međutim, današnje kazalište koje je evoluiralo, koje je postalo moderno, koje je postalo jako, koje je sve prisutno, vraća se ponovno toj laži, ali bez tog, dakle, dokazivanja opipljive istine očima. Gdje smo se izgubili? Izgubili smo se u nečem što se zove svjetonazor. I to je nešto što je fascinantno. Naime, iz nekog, ja još uvijek ne znam zašto nam se to dogodilo, ali dakle, s tim srednjim vijekom pa do kraja 19. stoljeća, nama je zapravo vladao kršćanski svjetonazor. Dakle, to nije samo značilo da svi moraju vjerovati u Boga. To se nekad kaže, kao, ne znam, crkva je nešto nametala. Ne. To nije značilo da svi moraju vjerovati u Boga. Ali su temelji društva bili na nekim kršćanskim vrijednostima. I to znači da je svijet određivao Bog. Tumačio Bog. Dakle, sve ono što se događalo na svijetu, mi smo tumačili iz perspektive Božje ideje, Božje želje, Božjeg djelovanja na zemlji. Mi smo to proučavali i kao znanstvenici, dakle, objektivno pokušavali vidjeti kako to funkcionira. Ali je Bog bio u temelju svega. Manifestu nekom. Tako je, on je bio taj koji je određivao taj naš svijet. I mi smo bili, kao pojedinci smo bili dio tog svijeta koji je određivao Bog. To je temelj kršćanskog svjetonazora. Ne to sad da je crkva rekla ovo ili ono. Mislim, da, rekla je i to, ali ovo je bilo važno. E sad, druga stvar je bila odnos prema društvu. U temelju tog svjetonazora je dužnost. Dakle, ti si odgovoran prema svojoj poziciji na ovome svijetu, jer te je Bog stavio na to mjesto s nekom idejom. Dakle, to je ona priča o talentima. Da. Kako je strašno se naljutio onaj gospodar na onog jadnička što je onaj jedan talent zakopao u zemlju, a nije ga razvio. E, to je ta priča. Bog nam daje neke talente i želi da mi djelujemo. Bilo gdje nas stavlja. Dakle, nije bitno jesi ti kralj ili si ti prosjak, ali ti imaš svoju neku funkciju na svijetu. I dužnost ti je da ti razvijaš te svoje talente i da djeluješ oko sebe pozitivno. To je temelj kršćanskog svjetonazora prema društvu. A na razini pojedinca je nešto što
volim reći čast, jer ne znam naći bolji izraz, a to je ta recimo odgovornost prema obitelji. Dakle, da ti unutar svoje obitelji paziš na nešto, na neke vrijednosti. Dakle, ono, kad kažemo djeca poštuju roditelje, pa onda ima neki ruča se u 12, to su recimo nekakve nama sad smiješne stvari, mi se tome smijemo, ali to je izraz bio nekakve ideje da ta obitelj funkcionira kao cjelina, da svako ima svoju funkciju u njoj i da ti se brineš za tu neku čast te obitelji. Dakle, to je bilo nešto važno. E, i to je recimo kršćanski svjetonazor. Sad ti si mogao unutar toga vjerovati, ne vjerovati, ali je to bilo nešto što je određivalo društvo. I naravno da je unutar toga bilo zlih očeva, jer otac je recimo predstavnik obitelji, zlih, ne znam, kraljeva ili ne znam čega, ali to nije rušilo svjetonazor. Mm-hmm. E onda se krajem 19. stoljeća, odnosno s tim prosvjetiteljstvom, se uveo ateizam i krenuo je taj ateistički svjetonazor, krenuo je sekularizam u društvu i on se je borio sa ovim kršćanskim. Jako se borilo do kraja Drugog svjetskog rata. Tad je kršćanstvo izgubilo bitku. Mm-hmm. E to još ne znam zašto. I to sad ispitujem povjesničare i sociolozi da mi objasne zašto se to dogodilo. Jer se to dogodilo ne samo kod nas, gdje je, dakle, zavladao komunizam koji je ateističko društvo bio, proklamirano ateističko društvo, nego je to zavladalo i vani. Jer tad su bitku izgubili Francuzi, koji su do tada pisali isto kršćanske tekstove i borili se za tu ideju. Tad su bitku izgubili i Njemci, dakle tad su bitku izgubili i Poljaci, dobro, oni su bili isto u istočnom bloku. Svi su izgubili tu bitku. Zašto nam se to dogodilo, ne znam, pitat ćemo povjesničare. Saznat ćemo kroz ovu godinu. Ali ono što ja mogu pokazati je kako kazalište je slijedilo ovaj svjetonazor kršćanski, kada je prestalo slijediti i zašto nam se ovo danas dogodilo. E, upravo zato jer smo ga prestali slijediti. A umjetnost uvijek odražava taj osnovni svjetonazor i današnje kazalište se malo zaplelo u taj sekularizam ili taj ateistički svjetonazor. Kako? Tako da je krenulo od ideje da će nam s kritikom društva poboljšati društvo. Dakle, aha, ideja je bila ovako. Boga nema, dakle to je taj sekularizam i taj ateizam, kaže ovako. Boga nema, čovjek je razumno biće, on može sve spoznati svojih pet osjetila i razumom, i može sve riješiti upravo s tim svojim razumom kroz znanost i tehnologiju. Mm-hmm. Nama je sad razum postao Bog. Dakle, ovaj sekularizam je razum stavio kao Bog i upravo zato znanost i tehnika je postala tako važna. Odjednom sad znanstvenici sve, znanstvenici su i prije postojali, prije su bili, ali sad je poanta, ovdje više nema Boga. Izbacili smo Boga iz priče. Društvo je odjednom postalo, sad ćemo ga riješiti, dakle, kritizirajući priču, kritizirajući društvo u kojem živimo, pokazat ćemo na loše strane, a ovi pametni ljudi sa razumom shvatit će da to nije dobro i oni će promijeniti društvo na bolje. E, da, to se tako dobro zamislilo, ali tako nije išlo, jer je treća dimenzija toga pojedinac. Dakle, odjednom je sloboda pojedinca postala najbitnija stvar na svijetu, ali sloboda od Boga, jer kao on će sada sa svojim razumom spoznati istinu koja je odjednom postala jako važna, najvažnija na svijetu, i to ta istina u kojoj nikako nema Boga, i on će spoznati tu istinu i on će promijeniti svijet na bolje i sebe na bolje i sve će biti divno i krasno. E, pokazalo se da to nije tako i da bez Boga čovjek jako teško funkcionira i kad tad padne u neku rupu. Ja sad, mene zanima drugo jedno pitanje koje je usmjereno prema cijelom ovom tumačenju te problematike. Zašto je kazalište bilo onda pogodno tlo za takvu manipulaciju? Ne samo kazalište. Svaka umjetnost odražava taj svjetonazor. Uh-huh. Upravo iz ovog što sam rekla da je ono nastalo iz rituala, dakle iz svetoga. Ovo službeno kazalište, ovo, da tako kažem, glavne struje, veliko kazalište, državno kazalište, društveno kazalište, kazalište kao javni događaj. I svaka umjetnost koja je na razini toga i u drugim umjetnostima slijedi osnovni svjetonazor. Uh-huh. I umjetnici se stalno busaju danas kako su oni slobodni, oni govore istinu, dakle ove iste priče iz ovog svjetonazora ponavljaju. Međutim, ja mogu dokazati od antike do danas kako umjetnost i kazalište odražavaju taj svjetonazor i biraju takve priče i takve sadržaje koji o tome govore.
I to ima nekog smisla, jer je ona od početka, dakle, govorila nama o nečem važnom, o religiji, o vjeri, o Kristu, o Bogu, i kasnije nam je govorila o važnim stvarima. I danas umjetnost misli, i u tome sad keč, i danas umjetnost misli da je ona važna, da govori o važnim stvarima, da ona poboljšava svijet, da ona bi trebala poboljšati čovjeka. Ona to, ja se iskreno nadam da umjetnici to iskreno svi misle, iskreno da tako misle, jer ako to ne misle, mislim da bi poludjeli u ovim nekim stvarima koje rade. Međutim, kažem, zbog toga što je iz tog svijeta izbačen u jednom trenutku Bog, ova kritika društva iz koje smo krenuli je malo po malo sve nekim jačim i jačim stvarima, sve nekim morbidnim i morbidnijim primjerima, zapravo ušla u nešto tako crno i tako mračno danas, da se čovjek pita, o, kako smo dotle došli? Da. Malo po malo, malo po malo. Prvo tako da smo, da prenosimo taj svjetonazor ateistički i sekularni, jer vi danas na glavnoj struji kazališnoj vi ne smijete napraviti pozitivnu predstavu o crkvi. Kako je to moguće? Kako je to moguće, razumiješ? Zašto je to moguće ako smo tako iskreni, otvoreni prema... Ali možemo prezentirati neku vrijednost koja crkva promovira? Ne, zato što se to... Ali su to opće društveno prihvaćene norme i vrijednosti, kao na primjer univerzalna ljubav, kao ljubav iskrena, ljubav kao, ne znam, nija dobrota, kao pravednost. Problem je u tome da je ova priča o kritici društva kao visokoj umjetnosti, kao važnosti umjetnosti, nam više ne dopušta da ni o tim vrijednostima u kojima se svi slažemo da postoje i koje mi trebamo, da o njima govorimo. Ne, jednostavno je umjetnost tako zašla u tu funkciju kritike, da sve što afirmira... Ili kriticiziranja. Da sve što afirmira je sada negativno, pa smo tako ušli u kriticizam. I tako smo ušli u nametanje crne slike svijeta. Jer ti sad ne smiješ više napisati, odnosno u HNK postaviti nekakvu priču o sretnoj ljubavi. Bilo kakvoj sretnoj ljubavi. Evo sad se usudio, o tome ćemo kasnije govoriti. Dakle, mi ćemo u ovoj emisiji govoriti o drugačijim primjerima, jer to nam srećom postoji. Srećom postoji. Međutim, problem je da, dakle, želeći iz jedne pozitivne ideje, hajdemo kritikom poboljšati društvo, umjetnost je sada zaplela u to da kritizirajući i s tim nekim strašnim kritizerstvom zapravo ljude dovodi u depresiju i ljude tjera iz kazališta, a tjera i iz muzeja, a tjera i iz suvremenih romana. Dakle, ova suvremena umjetnost je istjerala svoju publiku, iako medijski nam stalno se pokušavaju nametnuti određeni naslovi, zapravo ti naslovi čak ni u romanima koji nam se medijski nameću, a one su neke vrste koje mi zapravo ne volimo, nisu tako uspješni kao neki drugi koji nose neke vrijednosti. Profesorice Nikčević, a i poštovane slušateljice i slušatelji, i ti dragi Ljubomire, odmorit ćemo se uz kratku jednu glazbenu stanku, a nakon nje onda ćemo se ponovno vratiti u emisiju. Tebe noćas vidjet moram, već se pale prvi fenjeri, idem kradom do tvog dvora, gledaju me iza firangi. Ugasite fenjere, neka ljudi ne vide kako opet plačem zbog tebe. Skriven poput lopova, gledam ljubiš drugoga, što ću kad je jače od mene. Da me prođe, da te mrzim i zaboravim, al ne mogu pa mi dođe pobjeć da se nikad ne vrati.
ugasite fenjere, neka ljudi ne vide kako opet plačem zbog tebe. Skriven poput lopova, gledam ljubiš drugoga, što ću kad je jače od mene. Plačem zbog tebe. Skriven poput lopova, gledam ljubiš drugoga, što ću kad je jače od mene. A mogli smo ti i ja, kao niko nikada, da o nama pjesme pjevaju. Ovako ću umrijeti, samo se ugasiti, ko bez ulja plam u fenjeru. Bogatstvo u različitosti. Poštovane slušateljice i slušatelji, evo nas natrag u emisiji Bogatstvo u različitosti. Pokušali smo objasniti uopće zašto taj pojam kazalište bez maske, zašto neka stvar koja je utemeljena na laži mogla proizvesti poruku istine. Konačno vidjeli smo da ta poruka istine često zna biti pretočena u kritiku, negativnu kritiku. Međutim, vi ste, profesorce, spomenuli da mi imamo pozitivne primjere koje ćemo prezentirati u našoj emisiji, ne samo danas, nego i u buduće. Potaknuvši naše slušatelje, to bi nam bio jedan i cilj, zadatak, da možda pogledaju, posjete to kazalište, imaju svoj dojam, da steknu svoje mišljenje, a već sad najavljujemo u ovoj uvodnoj emisiji da ćemo se izložiti i pozivima naših slušatelja, pa da čujemo i njihova mišljenja. Kako se vama čini taj koncept? Ovo sve što sam govorila o toj vrsti kazališta koja tjera publiku iz kazališta se odnosi na glavnu struju. Mm-hmm. Loša vijest u toj priči je da to nije samo naš problem, jer nekad mi znamo reći, joj, pa u velikom svijetu je bolje, a mi smo ovdje u Hrvatskoj malo kao zaostali. Ne, nismo, nažalost, isto je i u velikom svijetu, jer je to evropski trend. Dakle, ovaj svjetonazor o kojem sam pričala nije nasljeđe komunizma. Bilo bi nam puno lakše da je, jer onda bi ga se sad riješili i uopće ne bi imali ovih problema o čemu sad govorimo u umjetnosti. Međutim, to je zapravo taj evropski svjetonazor koji sam u sebe nekako ulazi i ne može naći izlaz. Meni se nekad čini da je to zato jer se pokazalo da zapravo nisu uspjeli kritikom društva svijet bez Boga, a samo sa znanošću i tehnologijom, doista poboljšati. Pa su onda nekako zato, da bi sami sebe uvjerili, da tako kažem, počeli sve više i sve jače i sve ružnije i sve, agresivnije. Agresivnije, da. E tako, i sve agresivnije. A pri tome većina ljudi koja živi na ovome svijetu i u ovoj Europi i dalje ima sve ove vrijednosti o kojima smo govorili, i ljubav, i obitelj, i odgovornost, i osjećaj da treba nešto sa svojim životom napraviti, a ima i vjeru. Uh-huh. Ko što naši popisi uredno pokazuju, gdje ljudi anonimno govore, dakle niko ih ne tjera i ljudi dalje govore da su kršćani. To koliko oni idu u crkvu, to je njihova stvar, ili idu jednom mjesečno, jednom tjedno, svaki dan ili jednom godišnje. Ali ako su se tako proglasili, znači da se osjećaju kršćanima i da osjećaju Isusa Krista u svom životu kao važno. Uh-huh. Prema tome, znaš ono, dakle, ljudi imaju potrebu za vjerom, vjera je dio njihovog života, bitan dio njihovog života. E sad, sve to što je nama bitno je dakle izbačeno iz kazališta i loša vijest je dakle da je tako u Europi. Dobra vijest je da se to ne da do kraja istjerati. Uh-huh. Jer kazalište, mi volimo kazalište bez obzira na ovom pretvaranju. Pretvaranje je sada ušlo kao konvencija. I mi sad znamo da kad neko stane na scenu, da on nije taj, da on nama nešto glumi. I mi smo to sad prihvatili kao takvo i nama je sad važna poruka koju on šalje i priča koju nam priča. E sad, ovdje poruka koju nam šalje ovo kazalište glavne struje, a to je kod nas HNK, ZKM,
gavela djelomično, ali dosta gavela. Dakle, to su poruke da nema smisla, nema ljubavi, nema nikakve vrijednosti, svi su licemjerni, sve institucije su zle, svi ljudi su zapravo nasilnici iz bunjenog seksualnog identiteta. U biti mi tražimo slobodu samih od sebe. E, to je neka sloboda samih od sebe koja te zapravo do kraja poništava, jer ti ne daje nikakvu... Dostojanstvo. Nikakvo dostojanstvo, apsolutno dostojanstvo, Bože moj. E, to je sad, dakle, takvo kazalište vlada. Mm-hmm. Dobra vijest je da se ipak ove sve vrijednosti ne mogu istirati iz kazališta, jer ima dovoljno ljudi u kazalištu koji se usude ne slijediti trendove. Jer kad ja kažem glavna struja, to znači novac, dakle, država daje, sve države daju. U Krakovu, ja sam gledala, dakle, Krakov, Poljska, to je jedna izrazito katolička zemlja koja je ostala katolička i u svim ovim komunističkim previranjima koje je preživjela, i tamo ljudi, tamo u svakoj crkvi ima presveto koje je cijeli dan izloženo i neprestano neko kleči pred njim. Mislim, dakle, ja sam bila impresionirana Poljskom i njihovom religioznošću. E, u toj Poljskoj također imamo predstave u kojima se, recimo, sprda papi. Uh-huh. Što je za Krakov, koji obožava Ivana Pavla II, to je takva strašna stvar, to je gore nego ovo što radi nama ovi neki autori. I onda sam si ja baš gledala tu predstavu i mislila, je jedan ministar kulture, on to mora gledati i mora dati novci za to, a čovjek to vjerojatno isto ne voli. Tako da u cijeloj Europi država, nažalost, dakle, daje... Pitam, oprosti što vas prekida, međutim, gdje je sada varijacija i određivanje slobode onog što je ukusno i onog što nije ukusno? Umjetnost se izborila za status samostalnosti. Dakle, u tom procesu se izborila za status samostalnosti i iako, dakle, ja sad uporno dokazujem i mogu dokazati da ta umjetnost odražava svjetonazor i da nije samostalna i da nije slobodna i da nije, joj to palo kao ono inspiracija. Što se ona bori, što ona misli da jest. Tako da to nije neka velika inspiracija koja to pada na pamet umjetniku, nego da on zapravo slijedi jedan put koji mu je zacrtan. I sad, koliko on svjestan, to je druga priča, ali ja sad to nešto dokazujem. E sad, čija je odgovornost i na kome leži? Da li odgovornost na gledateljima koji će odbaciti tu predstavu, ili je odgovornost na onome ko kreira predstavu, ili je odgovornost sama na glumcima koji će reći, ja to ne želim? Najčešće se napada ministarstvo. Dakle, najčešće se, dakle, mi koji ne volimo, recimo, neku predstavu, onda kažemo, kako ministarstvo može dati novce za takve stvari. E, kad sam, dakle, putovala svijetom i vidjela da je tako u cijeloj Europi i da je to europski trend, onda sam shvatila da to ministarstvo ne može sad ne dat novac za tako nešto, jer ta glavna struja ima danas ne samo novce, nego i medije, nego festivale, nego nagrade. Dakle, vi kad imate kazalište koje ima svjetske festivale, svjetske koprodukcije i velike nagrade na tim festivalima, kako ćete vi kao ministar reći, ja vama ne dam novce? Da. Zato što su vaše predstave zapravo neukusne. Vi to danas, to je jako teško reći. E, druga stvar je da na tim festivalima, odnosno da te predstave nemaju publiku, jer imaju dvije izvedbe na festivalima i još dvije izvedbe doma. Jer ova kazališta koja sam spomenula danas često, kako bih rekla, izmišljaju način da imaju malo izvedbi i da to lijepo izgleda. Pa onda kažu, to je koprodukcija, pa imamo samo 5 izvedbi. Da, to je koprodukcija, ali oni imaju samo 5 izvedbi jer nemaju više publike. Oni bi mogli imati koprodukciju sa 500 izvedbi, da. Ali nemaju publiku. E sad oni to lijepo, znaš, tako nama objasne. Kao da je vrlo važno. Kao to je tako važno i to onda bude ekskluzivno, onda se ti osjećaš ekskluzivan. E sad, zašto, gdje je odgovornost? Odgovornost je u tome da su, kažem, umjetnici malo po malo ušli u to, kao što nam je društvo ušlo u to, kao mediji. Dakle, to je sad jedan globalan trend Europe, to se cijeloj Europi događa, a umjetnici slijede taj trend. I trebaš imati snage reći, ja neću slijediti taj trend, jer onda si izgubio dio novca, medijsku sliku, nagrade, festivale. Srećom, dakle, ima ljudi koji se usude to reći i koji pokušavaju raditi drugačije kazalište. I o tome je ova emisija. Da, i o tome ćemo govoriti cijelo vrijeme. Tako je. Nićemo i prezentirati. Tako. I imati čak i kao goste u našim narednim emisijama. Tako. Još dva pitanja u ovom uvodnom dijelu, prije nego što krenemo našim slušateljima prezentirati cijeli, rekao bih, korpus, cijelu kičmu naše emisije. A mislim da su vrlo važna dva pitanja.
Prvo pitanje, profesorice, ali kazalište je uopće savjest? To su sad ta neka velika pitanja umjetnosti koja smo pokušali dotaknuti. To je sad stvar toga, odgovornost umjetnosti s porukom koju šalje, koja je nekad bila jasno definirana. Dakle, do tog 19. stoljeća je bilo jasno da kazalište mora ljude podizati, da ih mora podučiti. Dakle, to nije značilo da su samo igrali komedije ili nekakve, ne znam, vesele igre u kojima su svi bili jako radosni. Ne, tragedije su služile na poduku. Dakle, priča o Edipu je priča, nemoj ubijati ljude na cesti kad si ljut, nego pusti čovjeka da prođe ako je u koči. To je ta priča. Tako i s drugim dramama tragičnim koje smo pisali. Kazalište je trebalo ljude podići i pokazati da čak i unatoč nekom lošoj nekoj situaciji u životu svijet ima smisla. Što je sad recimo predivan Janko Matko i Moć zemlje u Osijeku, koji je upravo ta priča gdje žena na kraju izgubi mladog muža, ostane sama s djetetom, odrekne se plemstva zbog tog muža, ali ostane i dalje s djetetom i sa tom obitelji na selu, ne kao žrtva, nego kao njezin izbor, jer to ima smisla. I taj svijet ima Boga. E, to je nešto bilo, kako bih rekla, to je bilo uvjet umjetnosti prije, to je bila njena funkcija. Uh-huh. E sada, u tom 20. stoljeću, pogotovo u drugoj polovici, je odjednom funkcija postala samo ta kritika društva, samo provokacija, samo kao buđenje publike i ne više osnaživanje publike, ne podučavanje publike, nego samo neko buđenje svijesti. Međutim, pokazalo se da oni uopće ne bude s time svijesti, zato je publika je pobjegla. Ali kako sad njih osvijestiti, ne znam. E sad, ono što ja mislim da danas treba raditi, i upravo zato sam pristala raditi ovu emisiju, je to, pokazati kazalište bez maske, u smislu ove današnje maske, koja se nosi kao maska provokativnog, političkog i ne znam kakvog kazališta, a zapravo je prazna, i pokazati ono kazalište koje postoji na rubovima, to je ona dobra vijest, dakle postoji na rubovima, i koje je dobro, koje nosi upravo ovo o čemu mi pričamo. Dakle, nosi neke vrijednosti, nosi neki smisao života, bez obzira na temu. Ima tragedija, ima komedija. I koje, kad ga pogledaš, izađeš van uspravan. Da. To je ideja. Dakle, ja, ono što ja želim zagovarati u ovoj emisiji i pokazivati publici u ovoj emisiji, odnosno ljudima koji nas slušaju, je da takvo kazalište postoji. Ono nema medije, ko što rekao, i do njih nekad, do tog pokazališta teže dođeš. Pa je upravo zato važno raditi emisije, govoriti, pisati, širiti vijesti, i zato mi je silno stalo da ova emisija bude kontakt emisija. Naravno. Dakle, ne samo da mi dovodimo umjetnike koji stvaraju takvo kazalište, koje onda oni će nam govoriti uživo, da tako kažem, ne samo da ćemo predstavljati ljude koji stvaraju takvo kazalište, nego bi ja voljela čuti savjete publike, dakle savjete slušatelja Radio Marije, koji su vidjeli nešto lijepo ili pročitali nešto lijepo, nešto što ih je potaknulo, nešto što ih je ganulo, nešto što na čim su zaplakali, ali su poslije se osjećali dobro. E, takve stvari koje oni nađu u svojoj sredini ili koje pročitaju ili vide ili čuju za njih, ja bih voljela da oni meni savjetuju takve stvari, pa da širimo tako vijesti, odnosno informacije, odnosno da širimo glas o kazalištu koje je bez ove ružne maske koju danas nosi. Ono kazalište koje nama treba, jer kao što ste malo prije rekli, da čovjek nakon predstave iz kazališta izađe uspravan. Kazalište ćemo prezentirati koje je životno, jer život je i drama, tako, i komedija, tako, i tragedija, tako, nekada. Svi smo isprepleteni tom jednom radošću, a i tugom. Ma, i suzama, radosnicama čak. Evo, ja to kazalište zovem afirmativno kazalište, jer ono afirmira nešto. Onda mene znaju često napasti da ja želim samo ružičaste priče. Ali to nije to. Afirmirati se može različitim pričama, ali afirmiraš smisao života. Naravno. Ili neku vrijednost koju ti, do koje ideale, ti ideale ili neke ideale. I to nije podilaženje publici. Naime, mi smo u tom 20. stoljeću potpuno izbacili publiku iz priče vrednovanja kazališta. To isto je jako zanimljivo. Za razliku od recimo Amerike, koja je dio nas, ali opet je na rubu, pa je malo drugačija, u njenom kazalištu je publika kriterij opstanka predstave, jer je kazalište profitno. Naravno. U Europi kazalište je državno u cijeloj Europi, i
financira ga dakle država, financira ga ministarstva i publika nije vrijednost za opstanak predstave, nego što sam spomenula. Festivali, nagrade, kazališni kritika, odjek taj kritički, međunarodna suradnja, dakle da ti nešto, da si ti nešto u svijetu zanimljiv, pa onda znači dobar si i doma, dakle da nekakvi drugi kriteriji. Publika ne. I to je jako dugo već. Ja se sjećam, ja sam radila kao novinar Večernjeg lista prije, dakle kad sam počela raditi, kad sam završila fakultet, i onda se sjećam u to doba su se isto dijelili novci za kazalište i onda su kazalište Kerempuh, koje je tada bilo jako zapravo pozitivno prema tadašnjem društvu, bilo jako afirmativno. To su bile satire, ali to su zapravo više bile komedije o političkim problemima koje su sretno završavale. I vrlo je afirmativno bilo. Publika ga je jako voljela, imalo jako puno publike i onda bi uvijek rekli kad su dijelili novce, pa eto oni imaju svoj vlastiti prihod, njima ćemo dati manje. Dakle, kažnjavali su ih zato što su imali publike, a onda ovi koji nemaju publiku, e njima ćemo dati više jer oni su kao mudri i pametni. Jer, eto, stvorili smo taj jedan, tu jednu ideju da umjetnost moramo tumačiti. Uh-huh. Da moramo istumačiti nekome da je on mora shvatiti. Naravno, ako simbol ne govori sam za sebe, nema vrijednost. E, pokazalo se u povijesti drame i kazališta i ja predajem povijest drame i kazališta na Osječkoj akademiji i ja to predajem ko krimić. Jer to je krimić. To je tako zanimljivo. Povijest drame i kazališta vam je tako napeta priča da vi to meni vjerojatno ne vjerujete, jer kad se kaže povijest, pa još povijest kazališta, pa još povijest drame, joj, to je jako zanimljivo. Zašto? Jer sam ja u toj povijesti sad vidjela neke stvari koje meni objašnjavaju današnjicu. Naprimjer, kad god imamo epohu koja odražava svoj svjetonazor, i to direktno odražava, kazalište je prepuno. Imate i prosjake i kraljeve i biskupe i smetlare, sve. To je antika, jer ona odražava, to je srednji vijek, to je barok i to je 18. i 19. stoljeće, građanska drama. I tad idu svi u kazalište, svi. I nema problema sa shvaćanjem. A različite su teme, u to vam idu i Elizabetanci, inače, dakle Shakespeare, dakle i Elizabeta i onaj prosjak. E sad, imate neke epohe u kojima još uvijek vlada kršćanstvo, naravno, ali umjetnost kao pokušava nešto drugo napraviti. To je renesansa, to je klasicizam, to je romantizam. E u tim epohama odjednom vam neko mora tumačiti kazalište. Jer te epohe, društvo je dalje kršćansko, ali umjetnost uzima neku drugu epohu za uzor. Pa u renesansi uzima antiku. E sad, kad ti uzmeš antiku kao uzor, onda netko mora znati ko su ti bogovi. To više nisu tvoji bogovi, to su neki strani bogovi iz nekog drugog društva. Sad ti to moraš objasniti publici. Onda su igrali recimo na talijanskom ili na latinskom, su igrali u Italiji, na talijanskom, u nekim drugim zemljama. Dakle, odjednom si morao znati neki drugi jezik. Ovo je potpuno promašen pojam aktualizacije. Eta. I u vremenu i u prostoru. I oni su, renesansa je uvela, koju mi danas toliko veličamo, renesansa je uvela podjelu publike na obrazovanu i neobrazovanu. Klasicizam je to isto imao, romantizam je to isto imao i sad mi to imamo. Što znači? Da je naša epoha u razmjeru sa nama, dakle publikom kao takvom. Kao takvom. Sa onime što zapravo većina publike smatra svojim. Očito. Jer ove epohe su imale, dakle, problem sa, dakle, renesansa, klasicizam i romantizam su imali problem sa publikom i uveli su manifeste, objašnjavanja i prije je bilo estetskih rasprava. I prije je bilo estetskih rasprava i u antici, u srednjem vijeku. Konstantno se raspravlja o umjetnosti, konstantno se mijenjaju konvencije, konstantno umjetnici žele nešto novo, ali ovo, renesansa je uvela tumačenje umjetnosti publici u ovom smislu da ako ti to ne istumači, ti ne razumiješ. Da, dakle, kako god imam dojam da i danas, bez obzira tumači nam, ne tumači nam, svaka konzumacija kulture, bili mi inteligentni, manje inteligentni, bogati ili siromašni, daje nam prefiks snobizma, to jest neke manje vrijednosti, jer smo jednostavno zbunjeni više. E, zato jer je takva umjetnost. Jer ti sad kad pogledaš hrpu kostiju u muzeju, sad šta da ti misliš? Mislim, od te hrpe kostiju ja doma radim i uhu. Da. E sad je to meni u muzeju izložak. Šta sad da ja radim? Da. Dakle, meni neko mora objasniti šta to znači? Da je to jako važno, da je to metafora rata u bivšoj Jugoslaviji, to govorim ozbiljno, da. To je stvarno izloženo tako u jednom muzeju, da je to metafora rata u bivšoj Jugoslaviji, pa evo mi smo svi svedeni samo na kosti i tako to. E, ali razumiješ, ti imaš pred sobom hrpu kostiju.
Dakle, ova umjetnost likovna je još u goroj situaciji nego kazalište što se tog tiče. A eto, ima i nas. E, profesorice, prije nego što mi nastavimo dalje s našom emisijom, imam još jedno pitanje, pa ćemo na njega vrlo kratko odgovoriti i onda ćemo ići raščlaniti naših budućih 60 minuta svaki mjesec. Profesorice, kršćanska liturgija, zar ona nije jedna vrsta kazališta? Joj, moje pitanje studentima je, kad počnemo raditi srednji vijek, je li misa kazališna predstava? E, to me zanima. E, to bude jako zanimljivo kako mi onda raspravljamo. Jer jedni kažu je, drugi kažu nije, a treći kažu pa možda je, a možda nije. Uh-huh. I onda raspravljamo o varijantama. Oni koji kažu da je, točno govore da misa ima sve elemente kazališta. Sve kazališne, dakle takozvane, danas se to mudro kaže, performativne elemente. Dakle, performansa u smislu izvedbe kazališne, da. Dakle, scenografiju i svjetlo i glazbu i tekst, dakle, postoji tekst, misal, romanum i protagon, i oblačenje, i kostime, i rekvizite, i sve. E, oni koji kažu da nije, obično kažu da nije zato jer nam je sveta. Aha. Dakle, onome ko gleda da je sveta, i oni se nekako uklapaju u ovu treću kategoriju koja govori, ako vjeruješ onda ti nije kazalište, ako ne vjeruješ onda ti je kazalište. Međutim, ima jedna... Mislim, zar nismo rekli na početku da je kazalište temeljeno na ritualu? E, tako je. Ali ima jedna stvar koja je vrlo objektivna i koja vrlo jednostavno rješava taj problem, a to je... Misa nije kazališna predstava, jer u njoj nitko ne glumi nekog drugog. Aha. Sjećate se da smo rekli, ritual je bio ritual posjeći Bogu Dionizu, dok taj Tespis, prvi glumac, nije progovorio u ime Dioniza, kao da je on Dioniz. Dakle, u misi nikada niko ne glumi nekog drugog, nego svećenik kaže, a onda Isus uzme u svoje svete ruke, on nama prepričava i citira Isusa i kaže, i onda Isus kaže, uzmite i jedite. Dakle, evo, kao diplomirani teolog mogu dati zaključak da je misa, što jest, spomen čin. Tako je. E sad, za onoga ko ga vjeruje, ona je ozbiljan spomen čin. Dakle, nama je nešto vrlo važno. Za onoga ko ne vjeruje, njemu nije važna. Ali ona nije kazalište po ovoj definiciji. Da. E sad, sve ovo što ja govorim je kao malo zaostalo. Dakle, ja sam jedan malo zaostali teoretičar, profesor i kritičar, ali ima jedan zgodan vic o tome. Jednom ću vam ga ispričati. Pristojan je. Može, definitivno. Na Radio Mari. Današnji suvremene teorije o kazalištu su ovaj početak kazališta pogurale tako daleko i tako izvan zapravo pravog početka kazališta da su uništile svaki smisao tog pojma kazalište. Jer ako vi sada kažete da je kazalište let ptica na nebu, igra pjetlova koji zavađaju, ili ne znam, paunova koji zavađaju paunicu. Dakle, ako dotle povučete kazalište, da je, dakle, život i priroda, da je, recimo, grmljavina, da je ona kazalište, ako vi dotle povučete kazalište, vi ste poništili kazalište kao umjetnost, jer onda sve kazalište. Naravno. Dakle, ne možeš pojam tako jako rastegnuti. To sve što današnji ovi teoretičari suvremeni spominju, to je performativno, dakle, to ima taj jedan izvedbeni element, ali to nema veze. Da bi bilo kazalište, mora biti ovaj element igranja nekog drugog i mora biti još jedan važan element, i onda završavamo ovaj uvod, a to je društveni značaj. Jer se vi doma možete igrati šta god hoćete, ali to nije kazalište. I vi tamo glumite nekog drugog, a to je dječja igra, to je nekakva zezancija. Tek kad se podigne na društveni značaj, kad to dobije antički ritual, srednjevjekovni ritual uz Tijelovo, naše HNK-ove koje država debelo financira. Dakle, kad podigneš na tu razinu, to je onda društveno važno i onda je to kazalište. Divno rečeno, hvala vam na svim ovim silnim informacijama. Ja vjerujem da smo naše slušatelje sad potaknuli da nas prate, da vide problematiku, da vide ljepotu kazališta i da se vjerojatno vrate možda u neka vremena kad su bili češće u kazalištu. I mi ćemo ih pokušati vratiti kroz ovih 12 mjeseci, svaki mjesec, makar jednom u kazalište. Ja se samo nadam da ih nisam uplašila sa ovim uvodom. Naime, mi ćemo u emisijama biti puno, kako bih rekla... Pozitivni. Ma ne, pozitivni jesmo, ali govorit ćemo tako da svatko pronađe nešto za sebe. Da. Dakle, ono kome ova emisija namijenjena je upravo što ste rekli, ljudima koji se sjećaju da im je nekad bilo lijepo u kazalištu,
a i onima koji su čuli da je nekome nekad bilo lijepo u kazalištu, apsolutno je namijenjena svim profesorima hrvatskoga ili vjeroučiteljima, njima će biti silno korisna, ali kažem, svi koji su ikad čuli o kazalištu ili imaju neko dobro sjećanje o kazalištu, slušajući ovu emisiju dobit će vrlo zanimljive savjete, dobit će vrlo interesantne priče koje neće baš ovako objašnjavati uvijek od antike do danas, nego ćemo govoriti o konkretnim predstavama i konkretnim ljudima, živima, pozitivnima, sa vrlo, vrlo dobrim i zanimljivim kazalištem. Odlično, profesorice, samo nam još najavite, molim vas, za veljaču. Dobro. Temu naše emisije koju ćemo imati u veljači. Dobro. Već da možemo lagano pripremiti naše slušatelje, o čemu ćemo mi to govoriti za mjesec dana točno. Ova emisija budući... To će nam biti prva službena, rekao bih, emisija. Ovo nam je uvodna emisija gdje smo htjeli pokazati slušateljima zašto baš emisija, zašto je potrebno danas govoriti o kazalištu, zašto nam je na valovima Radio Marija kazalište važno. Tako je. Možda da samo rezimiramo, zato jer i kazalište nosi onu istu duhovnost koju mi osjećamo i zbog kojeg slušamo Radio Mariju, i šteta bi bilo da naši slušatelji ne nađu, odnosno ne pronađu to kazalište samo zato što ga mediji ne vole. Dakle, ono što bih htjela u ovoj emisiji predstavljati je nekoliko razina. Dakle, neće biti ovako da ću samo ja govoriti naravno cijelo vrijeme, a Ljubomir pokušavati uskočiti u riječ. Uskočiti nešto s pitanjem, nego ćemo napraviti rubrike u kojima ćemo predstavljati zanimljive stvari. Jedna rubrika je ipak vezana uz prošlost, budući da ja predajem povijest drame i kazališta, zato da ponovo pročitamo neke drame. Kao Edipa, kao Oluju Šekspirovu, kao Calderona Život je san, kao Euripidovu Medeju. Dakle, ima predivnih drama koje ste možda pročitali nekad kad ste bili mladi, ali su vam kasnije ih istumačili na jedan čudan način i malo vas zbunjuje to. E pa, kad ponovo pročitamo te drame, vidjet ćemo, odnosno ispričamo slušateljima o tim dramama, vidjet ćete kako su to dobre i zanimljive drame. Ja bih najradije da svi pročitaju Edipa ponovo za iduću emisiju, ali sumnjam da mogu natjerati. Mjesec dana vremena. Profesorice, još imamo tri točke za našim slušateljima prezentirati. Druga točka je, znači, kazalište koje je sadašnje, koje trebamo nešto čitati što je sada aktualno, tako, što je važno. Tako je, to je druga rubrika u kojoj ja želim predstaviti neke pisce koji su ili nedavno umrli ili još uvijek živi, ali dakle pripadaju nekoj našoj suvremenosti, a koji su nepravedno zapostavljeni ili ih ne čitamo dovoljno dobro ili na onaj pravi način koji bi nam mogao ta djela pokazati. Što očekujemo u veljači? E, u veljači imamo jednu jako zanimljivu situaciju, da tako kažem, jer ćemo predstaviti Kalmana Mesarića. On je pisac koji je napisao Gospodsko dijete, jednu od naših najboljih komedija, koja govori o problemima grada i sela na vrlo jedan zanimljiv način, a rođen je u Prelogu. I jedna kolegica, inače profesorica matematike, Mirjana Hržić, je u Prelogu pokrenula Dane Kalmana Mesarića, koji će imati svoju prezentaciju u Zagrebu 6.2. Dakle, u veljači, u subotu, u Matici Hrvatskoj, a mi ćemo na našoj emisiji 4.2. to sve najaviti. Dakle, odlično, najavit ćemo i Mesarića, odlično, i to događanje, odlično, i pokazati zašto je ta drama dobra drama. I sada, u to nam ulazi i treća točka, a to je kazalište za vas ili Pogledajte svakako. Tako, to samo sebe tumači. To samo sebe tumači, to je ta rubrika u kojoj ću ja predlagati što bi bilo vrijedno i dobro pogledati. Da. Naravno. Međutim, još vrlo važno za kraj, našim slušateljima ne smijemo ostati dužni, rećemo da ćemo imati česte goste. Tako je. Dakle, imat ćemo goste vezane bilo iz koje od ovih točaka. Dakle, ili nekoga ko je radio nešto od ovoga što govorimo u povijesti, ili od nekoga iz ovih predstava koje preporučujemo, ili od nekoga iz sadašnjosti. Ono kog bi ja sad, recimo, vrlo rado uskoro pozvala je Nino Škrabe, recimo, koji piše neke krasne duhovne stvari, dakle, duhovne tekstove, ili Ivana Zirduma, jednog vrlo zanimljivog svećenika koji piše vrlo zanimljive igrokaze, ili mladog Ivana Dodleka, recimo, isto također mladog bogoslova koji radi, ili ne znam, Stjepana Škvorca ili neke druge kazališne amatere koji pišu odlične, odlične, odlične predstave u kojima imate duhovnosti, a za koje sigurno nikad niste čuli. Savršeno. Međutim, da vas pitam, kako ste vi zadovoljni s našom prvom uvodnom emisijom? Ja se nadam da se nisu slušatelji uplašili.
Vjerujem da nisu. I da ih je to na neki način zaintrigiralo da nas poslušaju idući puta. Naravno, dakle. Poštovane slušateljice i slušatelji Radio Marije, hvala vama na pažnji, hvala profesorici Sanji Nikčević koja je urednica emisije Bogatstvo u različitosti, Kazalište bez maske. Želja nam je, kao što ste čuli više puta kroz emisiju, potaknuti vas da pratite kazalište, da pratite prave vrijednosti. Stoga, hvala vam profesorice još jednom na gostovanju, hvala vama slušatelji na pažnji. Ovu emisiju je vodio i tehnički ostvario Ljubomir Hlobik. Hvaljen Isus i Marija. Kada krenem sve od Istre, do Cetine vode bistre, srce hoće mi iz grudi, na sve strane dobri ljudi. Od Sidina Dubrovački, do ulica Zagrebački, sve od Mure pa do Drave, svi pjevaju i svi slave. Hej, mila zemlja moja, opija ljepota tvoja, tvoje more, šume, rijeke i planine i livade meke. Hvara i Splita slavno, suza mi od sreće krene, od ljepote neviđene. Krenem od Zagorskih brega do Velebitskoga snijega, od Plitvica do Iloka, duše pune sjajnog oka. Hej, hej, mila zemljo moja, opija ljepota tvoja, tvoje more, šume, rijeke i planine i livade meke. Hej, hej, mila zemljo moja, sve dok ima takvi ko ja, tvoje će se ime znati, još će tvoje sunce sjati, još će tvoje sunce sjati. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.